pozdrav veliki mali i oni najmanji. Još jedan tjedan nam je brzo proletio i vrijeme je za još jednu epizodu emisije Tko zna, zna. Ali prije nego li počnemo s našim šarenim pričama, vrijeme je za vaše crteže. Bili ste jako vrijedni ovaj tjedan, a mi ćemo izdvojiti onaj od Marinele Barbe. Uživajmo zajedno u njenom prekrasnom crtežu. Nakon ovog divnog, predivnog crteža, vrijeme je da brzo napravimo svoj dvorac od mekanih jastuka, jer emisija kreće upravo sad! U vodi se on snalazi kao riba morska, a za spašavanje mu ne treba služba gorska. Delfin je njegov omiljeni plivački stil, a sa svojim trenerom ima poseban dil. Pobijediti na svakom natjecanju njemu je kao od šale, a medalje njegove zaista nisu male. Tomo Petrinić, njegovo je ime slavno, za njega ste, dragi moji, već trebali čuti odavno. Plivanje je jedna od najboljih aktivnosti kojom možete počastiti svoje tijelo, jer kad plivamo, aktiviramo svaki mišić u tijelu, a da zglobovi pritom ne osjećaju nikakav pritisak. Ono se smatra jednim od najtemeljitijih oblika vježbanja jer osnažuje mišiće cijeloga tijela, podiže vitalnost i jača kardiovaskularni sustav. Sve to zasigurno zna i Tomo Petrinić, koji se plivanjem bavi već 7 godina, a čiji zid broji preko 80 medalja, najviše onih zlatnih. Wow, koliko medalja, koliko pehara! A čije je to? Moje. Tvoje? Da. A tko si ti? Tomo Petrinić. I šta ti to treniraš da si toliko medalja već osvojio? A evo, 6 godina, a ovo mi je 7. godina treniranja plivanja. S koliko godina si onda zapravo krenuo na plivanje? S 4. S 4 godine? Da. I već imaš toliko zapaženih rezultata? Da, tako je. Reci ti meni ko ide u školu, koji si razred? Evo, idem u drugu školu i 5. sam razred. Stigneš li sve svoje obaveze uz školu obavljati ovdje na treninzima? Da. Ajmo sada na te medaljice. Koja medalja je nekako najbolje mjesto? Evo, ova tu se ovako. Super, s kojeg je to natjecanja? Sa Vinkovačkog natjecanja. I koje mjesto si osvojio? 2. mjesto. Wow. Što voliš raditi u svoje slobodno vrijeme? Pa volim se družiti s prijateljima, nekad vježba, to onako, imam svoju teretanu kod kuće pa i tako to. Nego vratimo se mi na to plivanje. Zašto si uopće krenuo na plivanje? Što ti se to toliko svidjelo u tome? Pa svidjelo mi se zato što je to najzdraviji sport i jako mi se sviđalo. Moja sestrična je prvo počela plivati dok sam ja imao negdje 3 godine i stalno sam gledao onako kako pliva, pa sam i ja odlučio da krenem i ja na plivanje. Plivanje jača mišiće srca, stabilizira krvni tlak, poboljšava opskrbljenost srca i pluća kisikom, produbljuje disanje te povećava kapacitet pluća. K tome djeluje opuštajuće na živčani sustav, poboljšava pokretljivost zglobova i koordinaciju rada ruku i nogu, te pozitivno utječe na vezivno tkivo. Koji stil plivanja ti najbolje leži i nekako koji ti je najdraži? Pa najdraži mi je delfin, a onako baš najbolje mi leži kravu. Zašto ti je delfin najdraži? Pa eto, sad pošto sam ga onako počeo bolje plivat nego prije, pa zato mi je sad najdraži. Ja sam čula jednu super informaciju, a to da zapravo ti za svoje godine postižeš takvo vrijeme i takve rezultate čak bolje nego Gordan Kožulj kad je on bio tvojih godina. Da, imam čak i ovaj tri
moja prijatelja koja su iz drugog grada, ali konkurencija su mi, pa onda sad se mi borimo tako. Koje će biti prvo mjesto. Super, super. Zdravo imati zdravu konkurenciju, jel da? Da. Onda te oni tjeraju da budeš i bolji i jači i sve. Da. Nego recite meni, za koliko ti minuta, sekunda preplivaš 100 metara? 100 metara, čega? Pa evo ga, delfina. Delfin, evo, sad se sjećam jednog natjecanja kad sam išao 1.34. Delfin. Ti, ja mislim, duplo, možda je troduplo brže plivaš to nego ja. To je odličan rezultat. Koji ti najomraženiji dio plivanja? Čega? Pa općenito u plivanju. Aha. Što ne voliš raditi na trenu? Pa volim sve raditi, ali nema ničega ono što ne volim. Ničega? Čak i niti kasnije što moraš sušiti kosu? Ne. Ne? Ništa? Ništa. A što ti je najbolje na trenzima? Pa što mi trener ono daje potporu i daje mi neke, ajmo tako reći, fore kako protivnika pobijediti, kako bolji rezultat ostvariti i kako bolje plivati. Imate neki tajni znak? Ne. Nemate? Da ti pokazuje nekako s prstima kako trebaš u kojoj trenutku plivati ili nešto, ne? Da. Ima. Da. Nećemo to onda javno, neka to ostane vaša mala tajna. Plivanje je jedan od osnovnih sportova jer se iz njega uz atletiku razvijaju ostali sportovi kao vaterpolo, moderni petoboj, triatlon, sinkronizirano plivanje i mnogi drugi. A prije ulaska u vodu potrebno se dobro zagrijati kako bismo pripremili zglobove, tetive i mišiće na pojačanu aktivnost, te izbjegli istegnuće i ozljede. Tomo sve to prije ulaska u vodu i radi, i to pod budnim okom trenera Josipa Gajčevića, koji ga na najbolji mogući način priprema za natjecanja na kojima svakoga puta briljira. Pa Tomo je, kao što je rekao, relativno mlad krenio trenirati plivanje i čini mi se da se već dugo gledamo, nekih 5-6 godina. Tomo je plivač s kojim je super raditi, dosta je motorički inteligentan, znači ono zamišljeno dobro provodi u vodi, tako da sve pohvale. Kada ste zapravo prepoznali taj njegov talent, kada ste vidjeli da se zapravo on puno više ističe od druge djece? Pa, talentirano dijete je teže sakrit nego što se to može. A Tomo, bi ja rekao, znači od samih početaka se vidi, znači da bi on mogao biti dobar plivač, samo što je dug put do uspjeha, tako da. Zapravo neke zanimljivosti možete mi reći u vezi njega, što je nešto specifično što možda on radi u ovoj dobi? Pa, Tomo što ono prepoznato kod njega je u plivanju, u fazi kad je ruka pod vodom, u zahvaćanju, otiskivanju vode, jako kvalitetno radi. Zapravo je to ono što nas odguruje od vode, otiskuje i čini bržim. On taj dio zaveslaja ne izbjegava, što se možda dešava kod većine plivača kad osjete napor, izbjegavaju to, a on je to skužio da mu je to ono veliki bonus i zapravo eto to. Natjecanje na kojem ste zadnje bili, nekako najveće, možda najzapaženiji rezultat i možda gdje idete uskoro? Pa evo, zadnje natjecanje koje je Tomo bio je bilo u Tuzli i tamo je osvojio, bio drugi trener, mislim sva zlata, da je plivao 4 plivačke tehnike i da je bio najbolji plivač turnira, odnosno mitinga, tako da sva natjecanja Tomo pretežito osvaja medalje, jer je odvaja se od ostalih, odvaja se od drugih i samo to trebamo sad lijepo fino brusiti sve. Iduće natjecanje koje će ići je natjecanje ovaj vikend u Somboru, pa ćemo vidjeti tamo kako će to izgledati. Upisi su otvoreni, znači sve informacije se mogu pronaći na stranici kluba i nek se pridruže našoj velikoj obitelji. Koji ti je najdraži plivač na svijetu? Michael Phelps. Otkud on dolazi? Iz Amerike. A čekaj, a gdje se vidiš za 10 godina? Za 10 godina na međunarodnim ovim natjecanjima, na državnom, pa i ono,
tako dalje. Osim što želiš biti evo ga profesionalni plivač, se možda jednog dana vidiš i u trenerskim vodama? Da. Plivanjem se trenira cjelokupna muskulatura tijela, ruke, ramena, leđa, grudni koš, stražnica i noge. Stječe se zavidna kondicija i izdržljivost te usporava proces starenja, a osim što produžuje mladost, plivanje koristi i ljepoti tijela. K tome, plivanjem se troše kalorije i potiče mršavljenje. Jednostavno rečeno, plivanje jača zdravlje. Šljokice, baloni ili torta slasna. Na rođendanu mom nađe se i pizza masna. Na isti datum iznova ga slavimo bajno. I svake godine nam bude super sjajno. Na svijetu ne postoji onaj tko ga ne voli. A za višak torte se uvijek moli. Na stolu nabrojati sve grickalice najmlađi li znaju? Poslušajmo zajedno kakve nam sve odgovore oni smiješne daju. Pozdrav, mali moji! Pozdrav! A gdje se mi to nalazimo? U vrtiću! A kako se taj vrtić zove? Mazašlačak! A jel taj vrtić u Splitu? Ne! A jel u Karlovcu? Ne! Pa gdje se taj vrtić... U Županji! A u Županji, odlično! Dragi moji, ja sam pripremila za vas jednu super, super temu. Ja vjerujem da ćete biti oduševljeni. Ali za početak idemo se predstaviti. Ja se zovem Daisy, a kako se vi zovete? Anastazija Majstorović-Lovrić. Franko Klanac. Ksenija Đordić. Maja Valentović. Katja Župarić. Mlad Usanić. Ma pozdrav još jednom. Slušajte sad dobro. Pričat ćemo sada o temi rođendana. Yeah! Ko voli rođendane? Ja! Svi volimo rođendane. I što se za te rođendane dogodi? Šta radimo? Tortu! Torta! Igramo se! Pušamo balone pa se onda s njim... Pijamo sok! Onda pušamo balone i onda ih napunimo. Jedemo vafine. Onda napunimo vodom i onda se gađamo. Ja bih nešto rekla. On, za rođendan dobivaš poklone i različite poklone. Aha. Pušemo svijeće. Pušemo svijećice. I igramo se tako na tulumu, uz pjesmicu. Taj tulum za rođendan. Tko sve dođe na taj tulum? Ja! Ja! Ti dođeš na sve tulume? Ja! Ja! I čekajte, bude slavljenik, bude onaj ko slavi rođendan i ko još bude, bude... Niko nije došao, djeca samo moji prijatelji, a ne iz vrtića. Aha. Pa budu mame, tate, djedovi, bake? Da! Da! I što mi je najbolje na rođendanu? Tortičke! Torta! Od čega budu te torte? Od višnje! Čokolade! Čokolade! Od palačinka različite. Od palačinka? A čekajte, budu još nekakve grickalice? Da! Koje budu najbolje grickalice? Sve! Smoki! Smoki čipice! Keksi! Keksi! Smoki... Bobby Flips! Bobby Flips! Šta je to? Ne znam ja za taj čips. Kaki čips? Šta je to čips? Kaki ja! I jel budu pokloni? Da! Jel vam taj dio najdraži rođendana? Da! Ili ipak torta? Torta! Torta? Ajmo na te poklone, jel budu oni zamotani onako lijepo? Da! Ja sam za Andriju donijela super zimce. Jel ima neko sada uskoro rođendan? Meni! Kada ti je rođendan? Pa, meni će biti u zimu. U zimu? A mi će biti. A dani, meni još nije, ja sam slavio. Za pet godina. Će biti rođendan na godinu. Tek na godinu? Da. A čekajte, li mi slavimo rođendan svake godine ili? Ne! Ne, nego kada slavimo rođendan? Ponekad kad nam je rođendan. Aha, znači, je li to onda svakih 5 godina? Ne, da. Da? Teta,
Meni je bila seka kad je bio mamin rođendan. Ona bila je Sveta Kata i bila je od nje, od Katrin i imendan. A i meni je bio i to imendan, a htjela sam da kažem da smo mi pravili stražare. Aha. A čekajte, ajmo sad na te imendane. Što su zapravo ti meni imendani? Meni će, kad bude Sveta Ana, meni će biti imendane. Jel znaš možda kada je to? Nemam pojma. Ja nemam kada. Sam još od dana. Znači, rođendan slavimo zašto u principu? Sam još od dana. Ali zašto ga slavimo? Što je tada toliko... 30 dana je Božić. Tako je. Ali zašto slavimo rođendan? Što se tada dogodilo da to slavimo? Zato što kad bude rođendan, onda se veseli i sretni. I kad bude rođendan, a bude jako mi svi sretni i onda možemo napokon se igrati. Zato što slavimo Božić. Slavimo Božić, zato slavimo rođendane. Da! Božić je meni najbolji. Aha. Pa, Boga je stvorio Božić. Boga je stvorio Božić. Da, a kad je Božić, onda ima puno snijega. I mi moramo to čistiti. I mi moramo i praviti... I možemo praviti se snješka i grudva se i sankat. Grudva se. Možemo se grudati i sankat. Aha, to sve napravimo za Božić ili za rođendan? Za Božić! Pa, kad bude Božić, onda ima puno snijega, onda se možemo igrati, sankati, a pogotovo možemo i da se malo... Klizemo! Gađamo! Trgu klizalište, men će tata odvesti. Ja znam se klizati! A čekajte, ajmo se mi vratiti na te rođendane i na te imendane. Jel za imendane nešto isto dobimo? Jel da! Bude... Cvijeće! Moja mama je od mog tate dobila za rođendan cvijeće. A joj, Ksenija. Lijepo. Da, bukić. Ja sam isto dobila buket cvijeća od mog kuma doma, koja je Eugena i kuma Jelena. I ja ima male Ane Morene i ona je mala bebica. Mala bebica. Jel ona isto slavi rođendan? Ne. Ne? Male bebice znači ne slave rođendane, samo mi veliki slavimo. Slave isto. Slave, aha. Moja Katrin će još malo seka napuniti 3 godine. Da, i malo lole. Da, malo još malo. Da, inače... Ne. Ja znači, mi imamo jednu predstavu. Predstavu? Da! Da. Mm-hmm. Imamo predstavu o Orašaru. Imamo predstavu i bit će u kinima Frozen. Aha. Da. Pravili smo tamo Orašare i sad su tamo ja se sušu. Irenu, ali imam tetu Petru i mamu. Ljudi, mama da. Ana Marija, a tata Goran. Mama, u takmicu dvije. Vas se sada Ora će da budi 9 godina. Wow! I kad će napuniti tih 9 godina? Ne, 10 će napuniti. 10? Hoćete svi doći onda na taj rođendan? Da. Da. Ja neko neće. A Stipo nas nije pozvao. Pa ja tako neke ni dečke. Ajme meni. On je sve dečke samo pozvao. Mi sad ne moramo nije. Ne, sad ja neću pozvati njega. Čekajte, kad vi pozivate ovako svoje prijatelje na rođendane, napravite nekakve pozivnice ili? Da, pravimo. Poklone! Aha, čekajte, i di slavite rođendan? Uči, di u poklonu. I jel bude pice? Da! Jel vam draža torta ili pizza? Pizza! Torta! Pizza! Pizza! Pizza. Ja volim sa kobasicom pizzu. Ja volim sa gljivama. U nebom baš gljive. Ja volim najviše... A da sada pričamo... A da sada pričamo malo o bojama. O bojama. Drage moji, evo ga, sa bojama i rođendanom ćemo završiti ovo naše druženje. Bili ste mi odlični, a idemo se sada onda igrati. Može? Ajmo!
žičano glazbalo ona svira, a na nastupima mnoga srca dira. Ova mlada dama se ne boji ničega, a svirati voli više od ičega. Njen najdraži instrument je violina mala, da će je svirati oduvijek je znala. Naša ovotjedna zvijezda Laura se zove i jednoga dana bit će puna love. Violina je gudački instrument sa četiri žice i od svih gudačkih instrumenata proizvodi najviše tonove i najmanjih je dimenzija. Riječ violina dolazi iz srednjovjekovne latinske riječi vitula, što označava žičano glazbalo, a osoba koja svira violinu zove se violinist ili violinistica. Jednu pravu malu violinisticu našli smo u glazbenoj školi Josipa Runjanina u Vinkovcima i odmah smo ostali oduševljeni njenom skromnošću, prekrasnim osmijehom, ali i neospornim talentom. Počela sam svirati violinu u 3. razredu osnovne i stvorila mi se velika ljubav zato što sam gledala non-stop na televiziji i svidjelo mi se, htjela sam probati to. Violina nije najlakši instrument za sviranje, a najveći problem sviračima početnicima je u nedostatku pragova na vratu, kakve imaju drugi žičani instrumenti, pa je potrebno po sluhu pogoditi pravu poziciju prsta na vratu. A svaki profesor će napomenuti da početak nije lak, ali kasnije ide sve lakše, jer se tonovi ponavljaju, pa kad jednom svladate pravilan prstomet i raspored tonova, nema više prepreka za sviranje. Sve to zna i Laura, koja bez obzira na sve poteškoće koje violina nosi sa sobom, svira puna ljubavi prema tom malom gudačkom instrumentu. Sviram inače 6 godina violinu, a sviram svaki dan po sat i po. Što najviše voli svirati? Najviše volim svirati koncerte i domaće komade. Koji su ti glazbeni uzori? Pa definitivno volim Mozarta, iako ga baš i ne sviram, ali volim slušati njegove kompozicije. Koga onda najviše sviraš? Pa najviše sviram sada Tkalčića, to ću sada svirati, arabesku. Jesi li sudjelovala na nekim natjecanjima? Jesam, sudjelovala sam na brojnim natjecanjima. Prošle godine sam bila na međunarodnom natjecanju u Bečeju u Srbiji gdje sam osvojila prvu nagradu. Bila sam na HDGPP u Velikoj Gorici, osvojila sam drugu nagradu i na još brojnim natjecanjima. Ideš li sada uskoro na neka natjecanja? Idem na Krežmu opet i idem na HDGPP. Laura uz violinu uči i engleski jezik, te je odlična učenica, a kad dođe kući, najradije uzme violinu u ruke i na radost svojih ukućana svira i svira. Kako ta strast za violinom, ona ne nestaje, ona je sve jača s godinama ili? Da, zato što sve više i više što sviram, sve mi se više i više sviđa i jednostavno od kad sam bila mala, prvi i drugi razred, non stop sam gledala na televiziji i svugdje kako neko svira, ja sam jednostavno to htjela probati i zavolila sam to. I misliš se time baviti profesionalno i kasnije? Da. Naučiti svirati violinu nije nimalo lako. Potrebno je jako puno vremena, strpljenja, volje i ljubavi prema ovom instrumentu kako bi se postigli uspješni rezultati. A ova mlada dama zasigurno ima sve nabrojano kako bi i dalje nizala uspješne rezultate. Mi joj još samo želimo puno sreće u daljnjem radu. Bravo, Laura! Dragi moji, s pričom o pjesmi završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna zna. Družimo se i sljedeći tjedan u isto vrijeme, na istom mjestu, a do tad mi ostanite dobri, zaigrani i veseli, kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2 32 100 Vinkovci za emisiju Tko zna zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna@vktv.gmail.com kada ćemo vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. A do tada, puse svima i bok!